Dobar dan, evo, nalazim se u svom stanu gdje napokon po prvi put punim auto. Evo, napokon sam riješio vezano za punjenje doma. Bio sam to najavio, sad pogotovo kad je krenula naplata Lidl i Kaufland, postaje neisplatljivo ne imati doma punjač, punionicu. Ja nisam napravio punionicu iz razloga zbog susjeda i tako, stavio sam si samo šuko koji će biti sasvim dovoljan za 99% mojih potreba. Tako da evo, sad ću vam pokazati kako je to ispalo, kako je to izgleda i kako možete riješiti u stanu da imate zapuniti prvu ruku, barem šuko da možete se puniti. Dakle, evo, hodnik, kutija, tu smo stavili znači, poseban osigurač samo za vanjski utikač. Tu smo morali provući kabel koji ide iza zida. Kanalica koja se provlači po zidu, ovo ćemo naravno malo popraviti, tako ove rupice ispod grede i ovdje je rupa gdje sam kabel izlazi vani. Sad ćemo ići vani pa ćete vidjeti nastavak gdje se izlazi i gdje dolazimo. Znači se ukupno nekih 25 metara kabla išlo do vani. Dakle, evo nas ispred kuće, znači evo vidite iza gurle smo izašli sa kablom. Kanalica iza gurle koja se onda nastavlja iza ove umjetne letve ili kako bi je nazvali. Se provlači ovdje. Spuštamo se dole. I znači to je tako. I ovdje imamo šuko. Auto se puni. Ovo je inače moje, ovo je moja velika prednost što imam baš svoje vlasništvo, parking, tako da auto je uvijek ovdje parkirano, ovo je samo moje mjesto i kao što vidite auto se puni. Dakle, to je moje rješenje za punjenje, za šuko, auto se sad puni na nekih 3 kW, znači za 10 sati 30 kW, to je preko 50% moje baterije, sasvim dovoljno za funkcionirati na dnevnoj bazi. Vidimo da se puni, punjač original šuko za Teslu i evo, to je moje rješenje. A inače, došlo je i drugi electric, ali njega ću vam predstaviti drugom prilikom. Tako da evo, sad se punimo i doma. A inače, evo, napravio sam i skinuo sam i felge, to jest ratkape, tako da sada ljetne varijante vozimo ovako.